priča za laku noć. Priča za laku noć. Adam Reisel, Vodopad. Dobro večer, mali moji. Ljeti, gdje god da smo, uvijek izmišljamo nove igre, koje su često i opasne i samo je mala nepažnja dovoljno da se ozlijedimo, zaradimo neku novu modricu ili... Igre odista znaju biti veliki izazov i radost, ali često se u njima krije opasnost. One nas pozivaju na druženje, ali nas tjeraju i na nadmetanje. Evo jedne priče i ako je pozorno poslušamo, nešto će nam otkriti i poručiti. Vodopad na Breznici kod Filina Bagremika ni za najvećih suša ne presuši, nego se voda pjeni, huči i obrušava s betonske brane Marka Vodeničara. Ispod vodopada mi, dečki, plivamo i ronimo, lovimo ribe ispod vrba. Izlačimo klenove i šarane, tjeramo žabce s listova lopoča i našim igrama nikad kraja. Dečki su svakog nedjeljnog poslijepodneva kod vodopada. Skaču s nasipa duboko u vodu. Natječu se tko će izvesti najbolji skok. Ja se, moram priznati, s dečkima iz gornjeg kraja sela ne mogu uspoređivati. Najveći im je dosadašnji uspjeh zaletjeti se s nasipa, podići ruke u zrak i na noge skočiti u vodu. Ne usuđujem se. Imam još vremena za vratolomije, s nasipa skočiti na glavu, usput se dva puta okrenuti u zraku, zaroniti i iz dna izvući granu ili komade trave. Mogao je to samo Stipa Stanin. Njegovi su skokovi nenadmašni. Do sada je Stipa na natjecanjima osvojio nekoliko prvih mjesta i vratio se u selo s nekoliko zlatnih i srebrnih medalja. Jedino Marka Krivića Stipini skokovi nisu previše oduševljavali. Slušaj, Tišljeru, pobjedit ću Stipu Staninog. Ma ne budi lud, on je nepobjediv. Svaki je dan na vodi. Sve se može naučiti, i skokovi, i prsno, i leđno, i kraul, i... Ma gdje si samo naučio te stilove? Čudio sam se Marku Kriviću i pokušavao ga odvratiti od te lude zamisli. Međutim, kao da me nije slušao i prvom je prilikom Stipi Staninom dobacio. Ako se želiš natjecati, tu sam. Gledaj Krivića, vidiš što je hrabar. Prije dva dana naučio plivati pa već prijeti. Mali, kad skačeš u vodu, dobro začepi nos. Cijeli je sljedeći tjedan potajno Marko Krivić iskušavao svoje sposobnosti. Nakon svakog skoka čulo se muklo i neslavno pljas. To je značilo da Markovi skokovi završavaju crvenilom na prsima i trbuhu. Ali to nikome, čak ni meni, nije htio priznati. Svoju je bol skrivao i nastavljao još upornije vježbati. Ako izvede samo jedan skok poput mene, ja ga cijelo ljeto s častnim sladoledom. Šepurio se pred dečkima i podsmijavao se Marku Stipa Stanin. Prijatelja sam pokušao odgovoriti od neravnopravnog natjecanja. Bolje ti odustani od tih svojih ludih skokova. Ne, dolazi u obzir. Ma ne možeš ti Stipu nadmašiti. Pa vješti i od najboljeg cirkusanta. Ko će operi se ko puran među kokošima. Veliki je dvoboj dogovoren za nedjeljno poslijepodne uoči Dragotinskog Kirvaja. Na redu je izbor najboljeg skakača u vodu Dragotinskih brda. Pobjednika dariva Marko Vodeničar s 5 hladnih lubenica. Skokove će ocjenjivati Mato Ružin, Stipa Pinter i kao pokrovitelj natjecanja Marko Vodeničar. U prednatjecanju svoje su veličanstvene skokove pokazala desetorica dječaka. I ja među njima. Skakali smo na noge i odustajali. Nakon prvog skoka nagutao sam se vode i pjeska i mudro sam se povukao iz daljnjeg natjecanja. Na kraju su ostali glavni, Stipa Stanin i Marko Krivić. Prvi je skakao Stipa Stanin.
svojim je dvostrukim saltom sve oduševio. Djevojčice su pljeskale, dječaci zadivljeno vikali: "Bravo!" Ali nakon Markova prvog uspješnog skoka, svi su zanjemili. Slučajno mu uspjelo. Počinje drugi krug natjecanja između Stipe Staninog i Marka Krivića. Stipa je izveo i drugi dvostruki salto. Još brže, još vještije. Djevojčice su ponovno pljeskale, a dječaci još glasnije vikali: "Bravo!" Sad ću izvesti skok kakav još niste vidjeli. Trostruki salto unatrag! Po drugi put, Marko Krivić, i prvi put za vas, trostruki salto unatrag. Zaječalo je u krošnjama Filina bagremnika. Svi su zastali u čudu i sa strahom pratili Marka Krivića, a on je uzeo zalet, prevelik učinilo mi se. Nenadano pri okretu s ruba nasipa odjednom se ukliznuo. Umjesto pobjede i neponovljiva skoka sve se završilo posve neočekivano. Umjesto u vodu, Marko je glavom udario krošnju i stablo vrbe. Svi su potrčali prema njemu, a on je ležao na travi bez svijesti. Samo da ostane živ. Samo da ostane živ. Razmaknite se. Treba mu zraka. Razmaknite se. Odlazite. O, spasi ga, majko Božja Dragotinska, spasi ga. Marko je dobro, ali mu je ozlijeđena kralježnica. On je pravi sportaš. Izdržat će to on. Biće u gipsu tko zna koliko. Biće dobro. Nek je glavu sačuvao. Jedva sam dočekao da Marka dovezu iz bolnice. Prevarila me je vlažna trava. Okliznuo sam se i izgubio ravnotežu. Uvjeravam te, bio bi to skok kakav nitko ne bi mogao ponoviti. Predvečer u Markovu je kuću s ostalim dječacima stigao i Stipa Stanin. Čvrsto je zagrlio Marka i prošaptao: "Priznajem, hrabri si skakač od mene. O tvojim će se skokovima još čuti." "Čuvaj se i ti, Stipa. Skakač pogriješi samo jednom." Točno. Dovoljno je samo malo biti neoprezan i igra se može pretvoriti u nesreću. Ponekad precijenimo svoje mogućnosti i želimo dokazati na silu da možemo više ili bolje. Lijepo je igrati se i s prijateljima uživati u čarima igre, a nadmetanje je ipak najbolje zaboraviti. Nitko ne vrijedi više od nas kada smo skupa. I mali moji, priča nam je nešto otkrila i poručila. Ne treba joj slijepo vjerovati, ali je treba pamtiti. Lijepo mi spavajte i laka vam noć. Slušali ste priču Vodopad Adama Rajzla. Igrali su Vinko Štefanac, Ana Horvat, Marko Torjanac, Linda Begonja i Pero Juričić. Tonska realizacija Hrvoje Hanzec. Glazbena urednica Melita Jambrošić. Dramatizacija i režija Dubravka Zrnčić-Kulenović. Urednica Meira Vindakijević. Hrvatski radio, program za djecu.